Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kao što smo najavili, počinjemo sa komentarom naših lekcija iz treće knjige. Bismillahirrahmanirrahim. Poznato je da naš jezik ima 10 vrsta riječi. 5 su promjenljivih i 5 su nepromjenljivih. Znači, ako pogledamo naš jezik, ovih 5 vrsta promjenljivih riječi, to su imenice, glagoli, pridjevi, brojevi i zamjenice. A u nepromjenjive vrste riječi spadaju prilozi, prijedlozi, uzvici, veznici i rječice. Što se tiče arapskog jezika, klasični arapski gramatičari su podijelili riječi u arapskom jeziku u velike 3 skupine. To su, znači, prvo imenice ili grupa imena, odnosno to su riječi koje obavještavaju o nečemu i također za koje se obavještava, odnosno za koje se nudi određena informacija. Drugu grupu riječi čine glagoli, to su riječi koje se mogu koristiti samo da se o nečemu dadne neka informacija, a za njih same je nemoguće, znači, dati neku informaciju. Znači, imaju manju ulogu, imaju ograničeniju ulogu u odnosu na imence. I treća vrsta riječi, to su, znači, riječi koje ne mogu same da se koriste, one se koriste kao veza između ove dvije prirodne vrste riječi, znači koriste se kao veza između imenica i glagola i slično, a to su harfovi ili čestice. Također u arapskom jeziku, kada pogledamo ove 3 velike skupine riječi, pojedine od njih su promjenljive, a pojedine su nepromjenljive. Kad govorimo o harfovima ili česticama, te riječi su uvijek nepromjenljive. Šta znači nepromjenljive? Znači, bez obzira na položaj u rečenici, one se ne mijenjaju niti se dekliniraju. Znači, nemaju neke određene nastavke shodno svoga položaja u rečenici. Kad govorimo o ove prve 2 skupine riječi, znači imenicama, imenima i glagolima, one se i mijenjaju, odnosno dekliniraju, odnosno konjugiraju kada govorimo o glagolima, a neki od njih u određenim slučajevima budu nepromjenljive. Naša današnja lekcija, prva lekcija, znači u ovoj našoj trećoj knjizi, govori upravo o tome. Govori o promjenjivim i nepromjenjivim riječima u arapskom jeziku i podijeljena je na 2 dijela. Prvi dio ove lekcije govori o imenicama, koje su imenice promjenljive, koje su nepromjenjive, a drugi dio govori o glagolima, koji su glagoli nepromjenljivi, a koji su promjenljivi. Pa da krenemo. Krećemo od 28. strane naše knjige. Edersul awwal. Prva lekcija. El-i'rabu wal-bina. El-i'rabu, znači ovaj pojam, označava promjenljivost, odnosno mijenjanje riječi po padežima, deklinaciju ili čak mijenjanje glagola, znači kroz lica i slično, odnosno konjugaciju glagola. Wal-bina, el-bina, znači ovaj termin označava nepromjenljivost. Fil esma, znači el-i'rabu wal-bina'u fil esma. Znači ovdje spominjemo oba dva ova pojma u imenicama. Pa kaže, el-ismu imma mu'rabun wa imma mabnije. Imenica, odnosno ime u arapskom jeziku, može biti promjenljivo, da se deklinira, a može biti i nepromjenljivo. Fal mu'rabu ma tagayyara akhiruhu bi sebebi l'amil. A mu'rab, to je ona imenica čiji se zadnji harf promijenio, odnosno promijenio se vokal na tome zadnjem harfu, zbog amila. Amil je regens ili riječ koja utiče na promjenu druge riječi u gramatici. Na primjer, ja al-mudarris, riječ al-mudarris je u ovoj rečenici marfu'a, odnosno došla je sa damom, al-mudarrisu. U drugoj rečenici imamo sa'altul mudarrise. Riječ al-mudarrise je ovdje mansub, odnosno došla je sa fethom. I u trećoj rečenici imamo sallamtu ala al-mudarrisi. Riječ al-mudarrisi je došla sa kesrom u trećem slučaju, odnosno ona je međrur. Znači ovdje su na ovim primjerima pokazane su 3 glavna padeža u arapskom jeziku. To su, znači, stanje rafa, odnosno nominativ, stanje nasba, odnosno akuzativ i stanje džarra, odnosno genitiv. Imenice u arapskom jeziku koje se mijenjaju mogu doći samo u jedan od ova 3 padeža. U prvom primjeru imamo el-mudarrisu, ova riječ je fa'il u rečenici, odnosno subjekat, i kao takva obavezna je da bude merfu'a i zato je došla sa damom. U drugoj rečenici imamo el-mudarrise i ona je, znači,
u značenju pitao sam, znači nisam preveo vjerovatno do sad, već ste, budući da ste prešli prihodne dvije knjige, vjerovatno razumijete značenje ovih prostih riječi. Prva rečenica znači došao je nastavnik, druga rečenica pitao sam nastavnika. Nastavnik u ovoj rečenici je mef'ulun bihi, odnosno objekat. A objekat u arapskom jeziku uvijek dolazi u akuzativu i zbog toga u ovom slučaju ima fethu. U trećoj rečenici imamo sallamtu ala al-mudarrisi, posalamio sam nastavnika, budući da riječ nastavnik dolazi nakon prijedloga ala, sve riječi koje dolaze nakon prijedloga u arapskom jeziku bivaju u genitivu i ova riječ al-mudarris kao takva, al-mudarrisi, ima kesru upravo zbog toga što je došla u genitivu. Dalje. وَالْمَبْنِيُّ مَا لَا يَتَغَيَّرُ آخِرُهُ بِسَبَبِ الْعَامِلِ نَحْوُ. Znači za razliku od riječi koji su mu'rab, riječi koji su mabnij, one se ne mijenjaju, nepromjenjive riječi kao što je došlo u definiciji, to su one riječi čiji se zadnji harf ne mijenja zbog amila, odnosno regensa. Pa poput, imamo slične rečenice kao u prirodnim primjerima. Ja'a ha'ula, došli su ovi. Sa'altu ha'ula, pitao sam ove, i sallamtu ala ha'ula, pitao sam ove. Odnosno pokazna zamjenica za množinu, na primjer, za množinu i muškoga i ženskoga roda u arapskom. Kao primjećujemo da riječ ha'ula u sve tri primjera je došla nepromijenjena. Uvijek je ha'ula, znači sa kesrom na zadnjem harfu, na hemzetu je uvijek kesra. Međutim, iako ona nepromijenjena, mi kažemo šta? Da ova riječ došla na mjestima različitih padeža. U prvom primjeru je došla na mjestu, kaže se fi mahalli rafa, na mjestu nominativa. Znači ona sama po sebi nije dobila padežno obilježje nominativa, nije dobila oznaku za nominativ dammu. Pa kažemo da ima mjesto, fi mahalli rafa, da je došla na mjesto nominativa. U drugom slučaju je također šta? Na mjestu akuzativa, fi mahalli nasb. I u trećem slučaju imamo da je došla na mjesto genitiva, fi mahalli džarr. Odnosno da se umjesto ove riječi korištena riječ koja ima svoj potpuni arab ili deklinaciju, ta riječ bi znači dobijala fesvu kesru dammu, shodno svoga položaja u rečenici. Dalje, el-mu'rabu wal-mabniju min al-asma. Znači promjenljive i nepromjenljive imenice su, autor kaže, al-asma'u kulluha mu'rabatun ma adal fi'atil atije. Znači ono što prevladava kod imenica jeste da su sve imenice promjenljive, da se dekliniraju, osim sljedećih skupina imenica. Pa kaže autor, prva skupina, al-damair. Al-damair je množina al-damir, damir je savjest ili zamjenica. Zamjenice su šta znači nepromjenljiva vrsta riječi, odnosno uvijek su iste. Pa ovdje imamo primjer nekih zamjenica. Huwa, hum, ente, ene, dhehebtu, qalu i tako dalje. Znači dhehebtu, ovdje je zamjenica tu, spojena lična zamjenica za nominativ. Qalu, ovo vau što imamo u riječi qalu, to je također zamjenica. I sve, znači u zagradi piše hadihi al-damairu rafa. Znači ovo su sve zamjenice za nominativ. Znači one nisu u nominativu, znači one su na mjesto nominativa međutim one su nepromjenljive. Znači, ovdje bi skrenuo pažnju na jednu zamjenicu, to je dhehebtu, ovo ta, tu u glagolu u riječi znači dhehebtu. Ovo je zamjenica i kao takva ona je ime. Znači možemo reći dhehebtu, otišao sam, dhehebte, otišao si, dhehebti, otišla si ti, žensko. Znači kada se obraćamo ženi. Ako je ovo otvoreno takozvano ta, došlo sa sukunom, došlo sa fethom, kesronom i dammom, onda se radi o zamjenici. Međutim, ako imamo ovo otvoreno ta sa sukunom poput riječi qalet ili dhehebet, otišla je. Znači to nije zamjenica, to nije uopšte ime u arapskom jeziku, nego samo alame ili oznaka da je glagol, znači pridodat, da se glagol dodaje, da je pripisan ženskom rodu. Znači ako je tu te ti, onda je to zamjenica i onda je to imenica. Međutim, ako je došlo dhehebet sa sukunom na ta, ne radi se uopšte o imenici, nego je to običan harf koji je došao kao znak ženskog roda. Dalje, re'ejtuhu es'eluke darabeni i tako dalje. Ove sve zamjenice u spomenutim primjerima, re'ejtuhu vidio sam ga, es'eluke pitam te, darabeni udario me. Znači zamjenica
el ha u prvom primjeru, el kaf u drugom i el ja u trećem primjeru. Sve ove zamjenice su, kaže hadihi damairu nasb. Sve ove zamjenice su za akuzativ. Zato što ovim primjerima označavaju šta? Objekat u rečenici. I kao treći primjer imamo kitabuhu, defteruha, ismuk, alejha, lena i tako dalje. Ovdje imamo znači zamjenice također, znači ovdje imamo h, al ha, njegova knjiga kitabuhu, defteruha, njena sveska, ismuk je tvoje ime, alejha, na nju na primjer, i lena, nama. Znači na je zamjenica, ha je zamjenica, ke je zamjenica i tako dalje. Hadihi damairul džar. Ove sve zamjenice su šta? Zamjenice za genitiv. Zašto su ove zamjenice za genitiv? Zato što su sve one u genitivnoj vezi sa prirodnom riječi. Kitabuhu, njegova knjiga. Knjiga koga? Čega? Njegova. Defteruha, njena sveska. Ismuke ili ismuki, tvoje ime. Alejha, na nju. Lena, nama i tako dalje. Druga skupina, prelazimo znači na 29. stranicu. Esma'ul išara, pokazne zamjenice. One su također nepromjenljive. Hada, hadihi, zalike, ulaik i tako dalje. Sve su one nepromjenljive, ali pokazne zamjenice hadani, ova dvojica, i hatani, ove dvije, su mu'raban, kako piše. Mu'raban znači dekliniraju se. Znači nekad je hadani, ako je riječ, ako se misli na nominativ, a nekad je hadeini ako se misli na genitiv i akuzativ. Također hatani za ženski rod je u nominativu, a za genitiv i akuzativ je hateini. Treća skupina, el esma'ul mausulah, odnosne zamjenice. Alladhi, allati, alladhina, koji, koja, koji i tako dalje. S tim što su alladhani i allatani mu'raban. S tim što su zamjenice alladhani i allatani promjenljive, pa tako kažemo alladani za nominativ i alladejni za genitiv i akuzativ, također za ženski rod allatani za nominativ i allatejni za genitiv i akuzativ. Pod 4 imamo esma'ul istifham, upitne zamjenice ili upitni prilozi. Men, ko, ejne, gdje, ma, šta, meta, kada, kejfe, kako. 5. Ba'du dhuruf, neki prilozi, mithl, idha, kada. Al-an, sada, hajthu, gdje, emsi, jučer, kao što primjećujemo, znači svi ovi prilozi su nepromjenljivi uvijek. Znači uvijek je hajthu, uvijek je al-ane, uvijek je sa fethom, znači na al-ane, uvijek je emsi, uvijek je jučer, emsi, znači misli se na tačni jučerašnji dan, emsi. Emsi dolazi sa kesrom. 6. Esma'ul fa'al, znači ovdje imamo imenice koje nose glagolska značenja, pa kad kažemo amin, uf, kao da smo rekli glagol amin, mi kažemo uslišaj Bože. Uf, ako znači izražavamo neko određeno negodovanje. Kada osjećamo bol, čak i u našem jeziku postoje odnosno osjećam bol. 7. El-a'dadul murakkebe, mithl, složeni brojevi. Znači brojevi sastavljeni iz dva dijela. Znači to su brojevi od 11 do 19. Oni su također mebnije. Kako mebnije? Znači uvijek imaju fethu na prvome i na drugome svome dijelu. Osim broja 12 koji je mu'rab kao što ćemo vidjeti. Poput ehade ašara 11, tis'ate ašar 19, ethalithe ašar 13. Pa kaže se u zagradi al džuzul awwalu min ithna ašar mu'rab. Kaže prvi dio broja 12 je mu'rab i znači on se mijenja. Nekad je ithna ašar, a nekad je ithnej ašar. Nahu, na primjer, jedrusu fil fasli ithna ašara taliben. U učionici, odnosno u razredu, uči 12 studenata. Ali u sljedećim primjerima imamo ra'eitu ithnej ašara taliben. Vidio sam 12 studenata, znači ovdje je dio 12 se promijenio, budući da se radi o objektu rečenici, objekat u rečenici mora biti u akuzativu i zato je došlo ithnej ašara taliben. Hada ta'amu ithnej ašara taliben, ova hrana je za 12 učenika, ovdje se znači radi o genitivu i također se prvi dio broja 12 promijenio. Prelazimo na sljedeću stranicu, stranica 30. Alamatul i'rab al-asliyyatu wal-far'iyyah. Znači, ovdje ova lekcija govori o alamatul i'rab, o oznakama, o padežnim oznakama u imenicama, znači padežnim nastavcima, što bi mi rekli al-asliyah,
u osnovnim i al-far'ije sporednim. Znači, odmah vidimo da mogu biti osnovni i mogu biti sporedni padežni nastavci ili oznake. Kaže autor, alamatu l-i'rab al-aslijetu fil ism. Osnovne padežne oznake za imenicu su, kaže, ad-damma, dama, wa hiya alamatu rafa'. Autor je rekao wa huwa, ja bih rekao hiya, ad-dammatu wa hiya alamatu rafa'. Dama i radi, ona je oznaka za nominativ. Al-fethatu wa hiya alamatu nasb. Fetha i to je oznaka akuzativa. Al-kasratu wa hiya alamatu al-jarr. I kesra i to je oznaka čega? Oznaka genitiva. وهناك علامات أخرى فرعية وهي في الأنواع الآتية من الأسماء. Postoje sporedne oznake za padeže, a one se nalaze u sljedećim skupinama imenica. Pa prva skupina imenica jeste džem'ul mu'annath salim, pravilna množina ženskog roda. Poput kaže alamatu nasbi fihi al-kasra, nahvu khalaqa Allahu samawati wal ard. Znači, kod pravilne množine ženskog roda, za kesru za genitiv se koristi kesra, a ne fetha. Za nominativ je damma, za genitiv je kesra, ali i za akuzativ je također, znači za halet nasb je također fetha, kao riječi, znači kao poput riječi muslimat. Muslimat je pravilna množina ženskog roda za riječ muslime, muslimat. Znači, kažemo muslimatun za nominativ, muslimatin za genitiv i muslimatin za akuzativ. Druga skupina je al-mamnu'u min as-sarf. Al-mamnu'u min as-sarf to su posebna skupina imenica, znači radi se o takozvanim diptotama, odnosno imenica koja ima nepotpunu deklinaciju, normalno uz određene uslove. Pa kaže alamatul jarri fihi al-fatha. Oznaka za genitiv je znači fetha kod ovih imenica. Znači, mi znamo da je kesra u osnovi, međutim, ovdje je fetha kod ovih imenica, normalno uz određene uslove, da ih sada ne spominjemo, poput idheb ila fir'auna, idi ka fir'aunu, idi faraonu. Zašto je došlo fir'auna? Zato što je ovdje ova imenica mamnu' min as-sarf, zato što se radi u ovome slučaju, zato što se radi o vlastitom imenu, koje je stranoga porijekla i ima više od 3 osnovna harfa, zato se ovako ime znači ne može dobiti kesru. Kaže se fir'aunu za nominativ i fir'auna za akuzativ i također za genitiv kao u ovome slučaju, zato što je došlo posle prijedloga ila, kaže se fir'aune. Al-asma'ul hamsa, treća kategorija, posebni 5 imena u arapskom jeziku koje imaju svoje posebne padežne nastavke. Neki gramatičari spominju da se radi o 6 imena, dodaju još jedno ime, hen, u značenju stvar. Znači, može se koristiti ovo riječ hen, stvar, kao u pogrdnom značenju, kao u našem jeziku. Ovi 5 imena su ebuke, ahuke, hamuke, fuke, udhu, znači tvoj otac, tvoj brat, tvoj punac, tvoja usta, i dhu u značenju sahib, odnosno značenje vlasnika. Kullu l'alamati fiha far'iyatun wa hiya. Sve oznake, znači za sve padeže kod ovih imenica su far'ije, znači sporedne, nisu osnovne. Znači u ovom slučaju imamo alametu rafa i al-waw. Oznaka za nominativ nije damma nego harf waw, pa kažemo nahvu ja'a abuke. Ovo waw u ovoj riječi abuke, bolje reći konstrukciji, je oznaka nominativa. Alametu nasbi al-alif. Znači za akuzativ je alif, znači nije fetha, nahvu a'rifu abak. Znam tvoga oca. I alametu džarril ja, i za genitiv je ja, poput nahvu ejne sajaratu ebik. Znači ovo ja ebik je obilježje da je oznaka da je ova riječ u genitivu. Objašnjenje na 31. stranici, prelazimo na 31. stranicu. تعرب الأسماء الخمسة بهذه العلامات إذا كانت مضافة لغير ياء المتكلم وإلا عربت بالعلامات الأصلية نحو. Posebno znači objašnjenje vezano za ove imence jeste da one imaju i'rab, ovu deklinaciju, samo ako su u genitivnoj vezi, pod uslovom da ne budu u genitivnoj vezi sa prisvojnom zamjenicom za prvo lice jednine sa ja. Pa kažemo li ahun. Znači li ahun, imam brata, pa riječ je došla ovdje sa običnom damom zato što je u nominativu. Znači nema harfa waw. Zašto? Zato što nije u genitivnoj vezi. Također se eltu ahan, pitao sam jednoga brata.
ahan, došlo je sa fethom kao svaka druga riječ, i ente ka ti si poput brata, došlo je sa kesrom, zato što je došlo nakon ovoga harfa kaf, koji je za poređenje, znači običan prijedlog za poređenje. Riječ je u genitivu, ka ahin, znači oznaka za imenicu, pardon, oznaka za genitiv je kesra. Normalno prirodno, da nas spomenem samo usputno vezano za prirodne imenice, ovih 5 imenica u arapskom jeziku, prenosi se od Arapa, vezano za neki od ovih imenica, prenosi se od nekih Arapa, znači arapskih plemena, stari arapskih plemena, od kojih se uzima jezik, da su, na primjer, određene ove riječi govorile stalno sa elifom. Znači, bez obzira na padež, da su govorili uvijek, na primjer, ebake. Huwa ebake, wa ra'aytu ebake, wa marartu bi ebake. A pojedini su, znači, skraćivali ove znači, riječi i koristili su čak i u genitivnoj vezi kao da su obična riječ. Znači, govorili bi ebuke, ebeke, ebike. Međutim, ono što je danas standardizirano u arapskom jeziku jeste ovo pravilo, znači ebuke, ebake, ebike. Upravo zbog toga što je to bio najrašireniji jezik Arapa. 4. skupina jeste džemal mudekeri salim, pravilna množina muškog roda, kullu l'alamati fihi fra'ije, wahije. Sve padežne oznake su sporedne, a to su alamatu rafa'l waw, znači za nominativ imamo waw, nahu dakhala al-mudarrisun, poput ušli su nastavnici, mudarrisun, imamo ovo waw je oznaka nominativa. Kaže, alamatu nasbi al-ja, a za akuzativ je ja, nahu sa'altu al-mudarrisine, ovo ja je oznaka akuzativa, alamatu džar ja, i također za genitiv je ja, poput hadihi ghurfatu mudarrisin, ovo je soba za nastavnike. Također ista oznaka elija za genitiv. Ono što je bitno napomenuti ovdje da ovo nun sa fetom koji dolazi nakon svih ovih riječi, mudarrisun, mudarrisin, da ovo nun obilježje samo, znači oznaka da riječ nije u genitivnoj vezi sa nekome drugom riječju. 5. skupina, el muthenna, dvojina. Kaže, kullu l'alamati fi fra'iyya, wahije. Također je dvojina, sve oznake, znači oznake za padeže su također sporedni. Poput alametu rafa'l alif. Oznaka za nominativ jeste alif, nahu gaba taliban. Odsutna su bila 2 studenta, taliban, 2 studenta. Ovo alif koji imamo riječ taliban je oznaka nominativa. Nasuprot ovome alifu imamo ja, poput alametu nasbi al-ja wa alametu džarri al-ja. I za akuzativ i za genitiv je oznaka ja, pa kažemo talebe al-mudiru talibein. Direktor je tražio talibein. Zašto je došlo talibein? Zato što je akuzativ. Zašto je ova riječ u akuzativu talibein? Zato što je ona objekat. Objekat uvijek biva u akuzativu i oznaka akuzativa za dvojinu u arapskom jeziku jeste ja. Hadihi al-ghurfatu li talibein. Hadihi al-ghurfatu li talibein. Ova soba je za 2 studenta ili ova soba je od 2 studenata. Zašto imamo talibein? Zato što je riječ u genitivu, a u genitivu je upravo zbog ovog prijedloga li, koji označava pripadanje nečemu. Li talibein. Prelazimo na 32. stranicu. Na 32. stranici imamo posebnu jednu vrstu deklinacije, posebnu vrstu i'raba, odnosno padežnih oznaka. Riječ je o el-i'rabu taqdirije. El-i'rabu taqdirije, odnosno virtuelni ili zamišljeni imaginarni i'rab. Kako imaginarni i'rab? Pa neke riječi, znači, ne mogu dobiti padežni nastavak. Ili vokal. Da li što je to teško izgovoriti, znači teško je na jeziku, ili što jednostavno tako same po sebi nemoguće je napisati vokalni znak na određenom harfu kao što ćemo vidjeti. Tako da su klasični arapski učenjaci rekli da ove riječi imaju imaginarni arab, imaginarnu deklinaciju, odnosno padežni znakovi se zamišljaju. Kaže autor, la tadharu alamatu li'arabi fi 3 anwa'in min al-asma. 3 skupine imenica nemaju vidljive znakove i'raba, odnosno padeža. Fetuqaddaru fiha al-alamat. Tako da se znakovi za padeže zamišljaju. وَهَذِهِ لَنُوَعُهُ هِيَ. A te 3 vrste imenica su al-maqsuru, wal-manqusu, wal-mudafu ila ja'il mutakellim.
Znači, nabrao je autor tri skupine ovakvih imenica, pa je definisao svaku od tri. Prva skupina jeste al-maksur, huwa al-ismu al-mu'rabu alladhi akhiruhu alifun lazima nahu. Prva vrsta ovakvih imenica jeste maksur. To je znači imenica koja se deklinira, međutim na njen zadnji harf je elifun lazime, stalni elif. U ovome slučaju znači elif misli se na kad mi kažemo dugu fetvu, a na kraju riječi može stojati znači na uspravni elif ili elif slično j slovu u arapskom, samo što nema tačaka, takozvano elif maksura. Ako riječ ima ili taj uspravni elif ili elif maksura, ona potpada pod ovu skupinu imenica, pod skupinu imenica al-maksur. I kao takva ima imaginarni i'rab, kao što ćemo vidjeti na primjeru. Al-mustashfa, al-feta, al-asa, ovdje su primjeri nekih imenica iz te skupine. Bolnica, momak, štap, odnosno prut. Tuqaddiru fihi alamatu thalath, nahu, qatal al-feta al-afa'a bil-asa. Sva tri padežne oznake se zamišljaju. Poput, kaže, momak je ubio zmiju prutom. Qatal al-fata al-afa'a bil-asa. Pa imamo dole taqulu fi i'rabi hadhihi al-kalimat. U arapskoj analizi ovih riječi kažemo al-fata kaže fa'ilun marfu'. Al-fata fa'ilun marfu' znači subjekat, znači ovako izgleda analiza kao na primjer ovako izgleda analiza u klasičnoj arapskoj gramatici rečenica. Znači prvo spomenju šta neka riječ obavlja u rečenici, spominju njenu funkciju. Nakon te funkcije spominju padež, ako je ta riječ ima neki određeni padež, i spominju oznaku za taj padež, pa kažu da je to al-feta fa'ilun marfu'. Znači ovo je subjekat. Došao je nakon glagola katele. Glagol katele spomenut ćemo kasnije, znači da je to glagol kada budemo došli do glagola, to glagol u perfektu, u prošlom vremenu, da je on mebni, da je on nepromjenljiv i da ima na kraj fethu katele. Nakon njega dolazi subjekat. I zapamtite, ovo je zlatno pravilo. Ako ga do sad niste naučili, zapamtite ga, podvucite ga više puta. Raznim bojama. Ono je jedno od najvažnijih pravila za pravilnu analizu arapske rečenice, a to je da subjekat uvijek dolazi nakon glagola. Subjekat uvijek dolazi nakon glagola. Znači, ne može u arapskom jeziku subjekat biti prije glagola. Ako je subjekat ako je došlo u rečenici da je subjekat, znači ono što mi smatramo u našem jeziku da je subjekat, da je on prije glagola, onda to kod Arapa nije subjekat, nego je to mubteda. To je mubteda. Normalno ima i razlaženja i kod Arapa, mi pretežno gramatiku, mi koju danas radimo, pojmove i pravila i tako dalje, sva ova gramatika koju mi danas radimo, to je mezheb Basrijaca. Znači u gramatici u arapskom jeziku imamo dva velika mezheba, dva različita puta razumijevanja i tumačenja gramatičkih pravila. Naša gramatika po kojoj mi radimo je gramatika u većini svojih slučajeva, osim u nekim izuzecima koje u današnjem standardnom jeziku koji su preuzeli znači gdje su usvojili mišljenja Kufljana, znači to je drugi mezheb iz Kufe. Imamo mezheb Basre, imamo mezheb Kufe. Po mezhebu Basre, po kojem mi danas radimo i učimo, subjekat uvijek dolazi nakon glagola. Onako je prije glagola, to nije fa'il u arapskom jeziku, nego je to nešto drugo. Znači imamo rekli smo da je feta fa'il, alametu raf'ihi, kaže autor, dammetun muqaddara. Znači znak za nominativ je damme muqaddara, zamišljena dama. Zašto? Zato što imamo na kraju elif. Na ovome elifu feta, znači na ovome elifu mi zamišljamo da ima kao da iako ne možemo to izgovoriti. Znači Arapi su definisali elif kao harf koji je stalno sa sukunom i kao takvi ne može dobiti hareket. Zato se u ovom slučaju mora zamišljati dama, znači ona je nemoguće čak ni izgovoriti. Al-afa'a je maf'ulun bihi mansub, znači objekat koji je mansub, koji je akuzati u alametu nasbihi fethatun muqaddara. Znači možemo reći fethatun muqaddara, možemo reći al-fethatu al-muqaddara, nije ovo što je toliko puno bitno. Znači ovdje autor koristio ovu terminologiju bez korištenja u ovom slučaju. Mada mi kad smo radili na fakultetu i tako dalje, kad smo učili analizu rečenice, u ovom slučaju bi rekli u alametu nasbihi, na primjer,
govorili bi el fethatu el muqaddara, znači sa el. Nije neka velika razlika. Alametu nasbihi fethatun muqaddara. Znači, znak za akuzativ jeste zamišljena fetha. Znači, na ovo ef'a, na ovome zadnjem elifu, mi zamišljamo fethu. Također, el asa, šta kaže međrurun bil ja. Znači, to je riječ koja je u genitivu, međrurun bil ba, koja je međrur zbog zbog prijedloga ba. Alametu džerrihi kesratun muqaddara. Alametu džerrihi kesratun muqaddara, kaže oznaka za genitiv jeste imaginarna kesra. Druga skupina imenica, el menqus, وهو الاسم المعرب الذي آخره ياء لازم مكسور ما قبلها نحو. Znači ovdje je definisan el menqus kao imenica koja ima uvijek na svome kraju ja, slovo ja, prije kojeg je kesra. Poput imenica el qadi, sudija, el muhami, advokat, efani, drugi, el madi, prošli, el wadi, el ma'ani i tako dalje. El wadi, dolina, el ma'ani, znači i tako dalje. Tuqaddiru fihi dammetu wal kesra. Kaže, kod ovih imenica zamišljaju se, znači, imaginarna su i damma i kesra. وَتَظْهَرُ فِيهِ الْفَتْحَةُ نَحُ. A fetha biva vidljiva. Znači, fetha je, znači, običan stalni hareket, stalna oznaka za akuzativ. Poput primjera, سَأَلَ الْقَاضِي الْمُحَامِيَ عَنِ الْجَانِي. Znači, imamo u svim ovim primjerima imamo mankus koja je došla u tri različita padeža. Se'al al-qadi, pitao je qadi. Al-muhamija, pitao je advokata. Anil džani, o zločincu. Tequlu fi arabi hadil kelimat. Znači idemo na analizu ovih riječi, kako ona izgleda u klasičnom arapskom jeziku. Al-qadi fa'ilun marfu'a. Znači al-qadi je fa'il marfu'a. Wa alamatu raf'ihi dammatun muqaddara. Znači ovdje se zamišlja damma na ovome j slovu, el qadiju. Čak je moguće izgovoriti normalno neispravno i gramatički, uopšte je neprihvatljivo izgovoriti dammu u ovom slučaju. Međutim, moguće izgovoriti. Ali pored toga ona se zamišlja el qadiju, zato što je riječ subjekat, el fa'il. El muhamija, kaže me fu'ulun bihi mansub, objekat u akuzativu. Alametu nasbihi fethatun zahira. A oznaka za akuzativ u ovom slučaju jeste vidljiva fetha. El džani međrurun bi'an. Znači, el džani u ovom slučaju šta je međrur? Međrur zbog prijedloga an. Alametu džerrihi kesratun muqaddara. Znači, ovdje u trećem slučaju je zamišljena također kesra. Znači, možemo reći el džani možemo reći, ali neispravno. Zato je ona muqaddara. Znači, samo u akuzativu, kod imenica koji su menqus, imamo vidljivu fethu. Znači, nije i'rab takdiri, nego je običan standardni i'rab. Kaže, وَقَدْ يَكُونُ الْمَنْقُوسُ مَحْذُوفَ الْيَا. A kaže, menqus, imenice koje su menqus, mogu biti bez ja. Nahu ذَهَبَ قَاضٍ إِلَى مُحَامٍ. Znači, u ovom slučaju imamo ism menqus bez ovoga ja. Ono što je, ajde da kažemo, standard u današnjem arapskom jeziku, jeste, mislim da je to dole autor već spominje u fusnotama, da se ne vraćamo, jeste, ako ove riječi koji su menqus, koji imaju na kraju ja, ako dobiju elif i lam, znači ako dobiju određeni član el, onda se to ja piše, pa kažemo el qadi, piše se je slovo. Međutim, ako se izbriše taj elif, ako se izbriše el za određeni član u arapskom, onda kažemo qadin i muhamin. Ako stavimo na kraj te riječi, kažemo muham, qad i tako dalje. Znači, bez izgovora tog hareketa. Međutim, to nije, to je u standardu jeziku, jeste, međutim, od Arapa, od drevnih Arapa prenosi se jedno i drugo. Prenosi se da ne bi izgovarali, znači, da ne bi izgovarali dugo ja, čak i ako ima el, poput riječi Allaha uzvišenoga, وَمَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ. Koga Allah uputi, on je upućen. فَهُوَ الْمُهْتَدِ. On je فَهُوَ الْمُهْتَدِ. Znači, osnova je al-muhtedi, فَهُوَ الْمُهْتَدِ. Međutim, ovdje šta je izbrisano, znači iz arapskog teksta, znači izbrisano ja, pa je ostalo samo al-muhtedi, al-muhted. To je normalno govor Arapa, znači nije bilo toliko rašireno poput ovoga, međutim, poznato je govoru Arapa da su ipak znali izbrisati ovo ja, iako riječ ima el.
Kaže, vehebe qadin ila muhamin. Šta je s ovim primjerom? Kaže, taqulu fi arabi hatain al kalimatain. Kažemo u analizi ove dvije riječi qadin i muhamin. Qadin fa'ilun marfu', alamatu raf'i dammatun muqaddara ala al-ya' al-mahdufa. Kaže, to je fa'il marfu'. Fa'il znači subjekat koji je u nominativu. Alamatu raf'ihi, oznaka za njegov nominativ jeste dammatun muqaddara. Imaginarna dama ala al-ya' al-mahdufa. Na izbrisanom jaslovu. Muhamin majrurun bil ya. Pardon, majrurun bi ila. Muhamin majrurun bi ila. Genitiv, znači ova riječ je u genitivu, zbog prijedloga ila, alametu džarrihi kesratun muqaddaratun ala al-ya al-mahdufa. Oznaka za genitiv jeste zamišljena kesra na izbrisanom ja. Treća skupina ovih imenica jesu el-mudafu ila ja el-mutakellim nahu zamili. Znači ono što se dodaje prisvojno ličnoj zamjeni za prvo lice, ja, u arapskom ja, moj. Zemili, moj kolega. Šta je s ovim vrstama riječi? Tuqaddaru fihi la alamatu thalath. Nahu. Znači, sva tri padežna obilježja se zamišljaju. Nahu poput da'a jaddi ustadi ma'a zumalai. Pozvao je moj djed, moga profesora sa mojim kolegama. Da'a jaddi ustadi ma'a zumalai. Dobro, taqulu fi arabi hadihi al-kalimat. Kažemo u analizi ovih riječi. Jad znači da je fa'ilun marfu'a. Znači ova riječ jad, da'a, on je onaj koji pozvao. Normalno došao je poslije glagola, kao što smo rekli, subjekat mora doći uvijek poslije glagola, inače nije subjekat. Fa'ilun marfu'a, subjekat u nominativu. Alametu raf'ihi, oznaka da je on u nominativu sa dammetun muqaddara. Znači na riječ jad zamišljamo damu. Zbog ovoga ja al-mutakellim nemoguće izgovoriti damu, zato što ja al-mutakellim zahtjeva od riječi, kad se doda riječ, znači prisvojna lična zamjenica je kitabi. Zahtjeva da uvijek prije nje bude kesra u izgovoru, jer bilo bi nemoguće, bilo bi teško izgovoriti. Osim normalno određenim slučajima prije kad je prije elif ili tako dalje, nevezano za ove primjere. Kaže, ustad mef'ulun bihi mansub. Objekat u rečenici koju akuzativu. Alametu nasbi fethatun muqaddara. A oznaka za akuzativ je zamišljena fetha. Ustadi. Zumala mudafun ilaihi majrur. Drugi član genitivne veze koji je majrur. U alametu džarrihi kesratun muqaddara. Znači ovdje autor je dole naveo da ima određeno razilaženje. Znači po pitanju, znači ono što je osnova standard, ajde možemo reći danas, jeste da i u ovome slučaju, znači kada dođe mudaf ila ja al-mutakellim, kada dođe majrur, da se ta kesra zamišlja. Znači, zašto ima razilaženja? Pa zato što ovdje kesra i treba doći. Znači, zumela i budući da je u genitivu i dolazi kesra. Znači, da nema ovoga ja, došlo bi, na primjer, ez-zumelai, ila ez-zumelai, ili ma'a ez-zumelai. Došlo bi sa kesrom. Pa neki kažu, ta kesra možemo uzeti tu kesru da obilježe. Znači, tu kesru koju vidimo možemo uzeti da ona obilježe genitiva. Međutim, ono što je, kažemo, neki standard, možemo reći, možda i mišljenje većine, jeste da je ipak kesra ovdje muqaddara, da se zamišlja. A ova kesra koja je spomenuta, koja piše, ona je upravo došla kao u svim prirodnim slučajima zbog ove zamjenice ja. Na sljedećoj stranici, 34. imamo jednu tabelu. Alamatul i'rab al-asliyyah wal-far'iyyah fil ism. Imamo znači prikaz svega spomenutog, gdje u prvoj koloni znači tabele imamo znači padež, u kojem je padež određena riječ, imamo nakon toga spomenut regens al-amil, odnosno riječ koja je uticala na nešto, imamo u trećoj koloni alamatul i'rab, koja je oznaka znači za padež. I imamo različite vrste znači imenica i njihove oblike. Kao na primjer, znači imamo ja'a al-abna'u wal-banatu wal-walidani wal-aqrabuna wa Ibrahimu wa akhuh. Znači u svim ovim prirodnim, znači sve imenice spomenute u prirodnom primjeru su u nominativu. Sve su u nominativu zato što su, znači ova prva je subjekat, a sve sljedeće imenice su apozitivi sljeditelji ove imenice, tako da se poklapaju u padežu. Znači, al-abna je subjekat, kao takav je u nominativu, došao je sa damom. Međutim, ostali također su u nominativu, međutim imaju različite padežne oblike. Neki se poklapaju, a neki su
imaju različite padežne oznake. Neki su isti, negdje je damma, a negdje su upravo ovi drugi oznake kao što smo radili. Znači, el-ebna, damma. El-benatu, damma također, iako je to pravilno množina ženskog roda. El-validani, oznaka elif za nominativ. El-akrabun, pravilno množina muškog roda, oznaka je vav za nominativ. Ibrahimu, znači imamo diptotu, nepotpunu deklinaciju, oznaka je damma. Wa ahuhu, imamo znači ime od 5 takozvanih imena, tako da je oznaka vav. U sljedećem dole primjeru imamo ra'eitu, pa iste imence. Ra'eitu al-abna'a wal-banati wal-walidaini wal-aqrabina wa Ibrahima wa ahah. Znači imamo sve su riječi u akuzativu, a oznake se razlikuju shodno vrste riječi. Pa imamo fethu, pa imamo kesru, pa imamo ja, pa ja opet, pa imamo fethu, pa imamo elif, znači u riječi ahah. I u trećem dole primjeru imamo sallamtu ala, pa iste ove riječi u različitim padežima, zato što su u genitivu. Al-abna'i, wal-banati, wal-walidaini, wal-aqrabina, wa Ibrahima, wa ahih. Znači imamo u prvom slučaju al-abna i kesra, pa imamo al-banati, kesru također. Al-walidaini oznaka ja, zato što je dvojina u genitivu. Al-aqrabina je također ja, genitiv pravilno množine muškog roda. Ibrahime imamo također fethu iako u genitivu, zato što je Ibrahim memnu'atu min as-sarf, zato što je to nearapsko ime, znači strano nearapsko vlastito ime koje ima više od 3 harfa. Imamo na kraj ehihi, znači ime od 5 imena u genitivu, zato je došlo ja u genitivu umjesto kesre. Na 35. stranici imamo sličnu znači, tabelu. Radi se o drugoj vrsti araba, ili arabu takdiri, također imamo znači, virtualni arab. Znači vezano za imence imamo primjer Ja'a sadiqi al-muhami al-Mustafa. Došao je moj prijatelj, advokat al-Mustafa. Sve riječi su u nominativu. I sadiqi, i muhami, i Mustafa. I sve tri hareketa, sve tri padežne oznake su muqaddar. Sve se zamišljaju. Znači damma je na svim ove riječima. I sadiqi, i muhami, sadiqi, znači na kaf imamo dammu zamišljenu. El muhami na ovo ja imamo zamišljenu dammu. El Mustafa imamo također zamišljenu dammu na elifu. Sljedeća rečenica ra'eitu sadiqi al-muhami al-Mustafa. Znači imamo sve iste ove riječi samo u akuzativu zbog toga što su objekat. U prvom slučaju sadiqi zamišljena je fetha, muqaddara, međutim al-muhami rekli smo da je ism manqus ako je mensub, ako je u akuzativu ism manqus može dobiti fethu. Al-muhamije, tako da je ovo fethatun zahira. Vidljiva fetha, nije imaginarna, nije zamišljena. Al-Mustafa također je šta? Fethatun muqaddare na ovome elifu, zamišljamo zadnjim na elif koji je nakon fa, zamišljamo na njemu fethu. I zadnji primjer, sallamtu ala sadiqi al-muhami al-Mustafa. Posalamio sam svoga prijatelja advokata Mustafu. U sve tri, znači kod sve tri imence zamišljaju se padežne oznake, a u sve tri slučaja radi se o kesri zato što su u genitivu, a u genitivu su normalno u genitivu su zbog prijedloga ala. Znači nakon ala došao je prvi genitiv sadiqi, a ove druge riječi što je došlo el muhami, el Mustafa i tako dalje su apozitivi sljedbenici, slijeditelji ove prirodne riječi u padežu. Sa 35. stranicom, znači završili bi ovaj dio komentara, ovaj uvodni dio vezano za imence. U sljedećem videu, ako Bog da, obradit ćemo vježbe iz ove lekcije. Do sljedećeg susreta, assalamu alaikum.